povodom obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, zapaljene su svijeće i položeni vijenci na mostu hrvatskih branitelja u Rijeci za sve poginule i nestale žrtve Domovinskog rata. Nama je drago da je Hrvatska država uvela dan sjećanja za sve žrtve u vrijeme Domovinskog rata kao službeni praznik u Republici Hrvatskoj. Hrvatski branitelji kroz svoje aktivnosti, ako govorimo o udruge iz Domovinskog rata, imaju puno dana sjećanja. Ovo je samo jedan u nizu obilježavanja upravo žrtve na kojoj počiva Hrvatska država, a to su žrtve iz Domovinskog rata, jer Domovinski rat je temelj Hrvatske, moderne Hrvatske države. Izaslanstva Primorsko-goranske županije i grada Rijeke vijence su položili na aleju poginulih branitelja na centralnom gradskom groblju na Drenovi. Vukovar je mjesto posebnog pijeteta svih nas, građana Republike Hrvatske. Njegova žrtva je naša sloboda danas i ono što je važno je da se sjetimo tih dana, tih ljudi. Ne moramo biti u Vukovaru jer ne možemo zbog ovih okolnosti. A ovo je prilika da na našim lokalitetima gdje su naši branitelji leže koji su dali živote, odamo počast i njima i Vukovaru. Dan je ovo kada se naravno prisjećamo prije svega žrtava Vukovara i žrtava Škabrnje, ali i svih ostalih stradalnika Domovinskog rata i prilika je da im odamo počast. Ja bih rekao da, znači, osim ovog protokolarnog dijela je puno važnija i značajnija činjenica da je već sinoć veliki dio građana zapalio svijeće ili u Vukovarskoj ulici ili na svojim prozorima. 29. je ovo godišnjica stradanja Vukovara u Domovinskom ratu. Grad je izdržao 87 dana opsade. Prema do sad prikupljenim podacima poginulo je 2717 branitelja i civila, a 386 osoba nalazi se na popisu nestalih. Ovo je poseban dan za sve građane Republike Hrvatske kad se prisjećamo Vukovara i najveće žrtve u Domovinskom ratu. Mislim da je obveza svih nas da se svake godine s pijetetom prisjetimo ovog dana, ali ono što je puno važnije je da svi zajedno dajemo doprinos u razvoju Vukovara i Republike Hrvatske, da Vukovar i Hrvatska budu zemlja i grad pod mjeri čovjeka. Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje u našoj županiji obilježilo se bez velikih okupljanja. Diljem županije svijeće su se palile na ulicama i trgovima koje nose naziv grada heroja ili spomen na hrvatske branitelje.